Dakle, mi smo mjere propisali promptno. Nisu ovo prve mjere koje je država donijela. Država je donosila naredbe i prije pojave svinjske kuge. Država je donosila naredbe već u 2018. i 2019. godini koje se odnose i na domaće i na divlje svinje, ažurirala te mjere zadnji put 9. lipnja prije pojave bolesti i naravno donesene su naredbe. Dakle, vi mene govorite što ako neko radi ilegalne aktivnosti, zato postoji institut. To se ne može dogoditi ako svi poštuju propise Republike Hrvatske. Dobro, je li do sada zabilježeno ilegalno klanje i kako namjeravate provoditi bolje kontrole? Je, zabilježeno je. Kad već pitate, zabilježeno je. Kontrole su velike, važne. Pohvalila sam napore svih onih koji takve situacije otkrivaju. Ne mogu ovdje govoriti o broju, no zabilježene su. One su inspekcijske utvrđene, te su podnesene kaznene prijave. Kontrole su stroge, kontrole su stalne, kontrole su unutar županija, na izlazima iz tih županija, na prometnicama koje je nacionalno tijelo ocijenilo kao rizično. One se provode od prvog dana, a naravno kad se virus iako stagnira, ipak uzima jedno, dva ili tri nova sela, da to iziskuje i dodatne napore. I zato se i zahvaljujemo u sustavu svima onima koji te napore provode. Kontrole su stroge. Što nam govori činjenica da se virus proširio u Osječko-baranjskoj županiji? Je li to ipak pokazatelj da mjere nisu dovoljne ili da ih se krši, da treba možda ozbiljnije prionuti kontroliranju provođenja tih mjera? Dakle, mjere se kontroliraju ozbiljno. Međutim, što se tiče pojave virusa u Osječko-baranjskoj županiji, epidemiološki to nije zabrinjavajuće, jer je to selo koje graniči s Ivankovom u kojem trenutno, jer je to općina, oprostite, tri su naselja, jedna općina koja graniči s Ivankovom, tako da to epidemiološki, ali evo kolegice i kolege to znaju puno bolje od mene, nije zabrinjavajuće. Zabrinjavajuće jer tu imamo uzgoje koji su značajni za Republiku Hrvatsku u ekonomskom smislu. Iziskivaće naravno dodatna sredstva i dodatne odgovore na socioekonomsku situaciju. Kad govorimo o kontrolama, kontrole su značajne, ali ako vi imate tisuće i tisuće objekata ili koje smo mi u ove četiri posljednje godine značajno kategorizirali, no ne može ni državni inspektorat ući u svaku kuću, u svako selo. Ne može znati da netko nije prijavio, a da drži svinje. To ne može ni jedna država znati u cijelosti da li se to događa ili ne događa. To su ilegalne aktivnosti. Kad govorimo o Ivankovu, tu su isto zapisnički utvrđene neke stvari i zahvalila bih svima koji na vrijeme to uočavaju. Time smanjuju opasnost. Mjere su dobre. Mi smo sada, kad govorimo o pooštravanju, činjenica je da naredba predvidjela da nema držanja svinja u kategorijama 0.1.2 od 31.10. odnosno od 30. studenog. Isto tako nešto govori, no isto tako treba reći da su propisi koji se odnose na biosigurnost od 2009. na snazi, da nam nije namjera u nikoga upirati prstom, no kategorizacije, edukacije su provođene godinama, nama je to sufinancirala Europska komisija, tako da smo morali dokazati te edukacije i sa veterinarima i slovo ovlaštenicima i sa posjednicima uzgajivačima, a tu smo sad gdje jesmo. Broj slučajeva stagnira, valja biti oprezan, nikad se ne zna, naravno, jer jedna ili dvije ilegalne aktivnosti mogu nas vratiti unazad, ali za sada broj slučajeva sada već drugi tjedan stagnira, jer evo, kolegice i kolege će me ispraviti ako govorim krivo, a epidemiološki to nije nikakvo iznenađenje semeljci na granicama s Ivankovom. Ministrice, rekli ste da ne znate koja je točna brojka ilegalnih klanja, međutim imate neku brojku otprilike, govorimo o desetinama, stotinama, možda takvih slučajeva i gdje ih je bilo najviše zabilježeno? Ja ne bih kalkulirala s tom brojkom. Naime, Ministarstvo poljoprivrede nije inspekcija. Dakle, inspekcija je u posebnoj pravnoj osobi, državni inspektorat. Inspekcija daje podatke, ali imamo periodička izvješća, stoga ja ne bih sada kalkulirala u ovom trenutku. Najveći broj posjednika se pridržava mjera. Najveći broj hrvatskih poljoprivrednika je odgovoran i ne treba ih prozivati.
No jedan, dva ili tri slučaja ilegalne aktivnosti, kad imate ovako virulentan virus, kao ovakvu opasnost s obzirom na širenje, dakle, kao što sam rekla, zna nas vratiti mjesec ili dva dana unatrag. Stoga su kontrole snažne i to se ne može raditi bez svih sudionika u sustavu. Ali to nikako ne znači da je velik broj hrvatskih poljoprivrednika uzgojevača neodgovoran. Ne, veliki dio odgovoran.